mene zapala čast i privilegija da prezentiram ovu knjigu. Ona je objavljena u ožujku 2013. godine. Urednici knjige su Davor Pečnjak, Petar Šegedin i Kruno Zakarija, koji je ujedno izdavač. Maja je rođena, koja je knjiga posvećena, Maja je rođena 1964. u Zagrebu, gdje je prerano preminula 2010. godine. Diplomirala je filozofiju i grčki jezik, a doktorirala na Filozofskom fakultetu Družbe Isusove radom o problemu metode u Hipokratskom spisu Devetere medicina. Na Institutu za filozofiju bila je zaposlena od 2005. godine u zvanju znanstvene suradnice. Predavala je na hrvatskim studijima kolegije grčki jezik i te Platon i Aristotel. Autoricom je triju knjiga, 7 članaka, više prijevoda s engleskog i jednog prijevoda sa starogrčkog, te više enciklopedijskih natuknica i prikaza knjiga. Suurednica je isto tako triju knjiga. Glavna područja njezina interesa bile su antička filozofija i znanost, poglavito medicina te teorija djelovanja. Ja ću sad u nastavku svog izlaganja ponešto reći o svakom od članaka koje su uvršteni u ove spomenicu, oglede. Njih ima 13 autora, 12 znanstvenika, jedan je više intimnog karaktera. To je prvi članak koji je napisao Kruno Zakarija. Pod naslovom Uspomen Maje Hudoletnja Grgić, koja je predstavlja jedan uvod sjećanja jednog bliskog suradnika i prijatelja Majnog, koja je imala veze kao koliko sa institutom, toliko i sa tim izdavačem. Prvi znanstveni članak u knjizi je članak Musike i ethos u Grka, autora Damira Barbarića. To je pokušaj približavanja grčkoj glazbi, shvaćanja, to je preduvjetima razumijevanja grčke glazbe koja je danas vrlo, gotovo uopće nije sačuvana, osim nekoliko fragmenata i dvojbene interpretacije. Barbarić pokušava pronaći što je zajedničko sklopu pjesme, instrumentalne pratnje korskog plesa i to u jedinstvu svega toga pokušava razumjeti grčku glazbu i pronalazi da je zajedništvo svemu tome gibanje kao podrijetlo muzike. I za Barbarića to gibanje nije mehanistička promjena mjesta neke postojeće stvari u geometrijski predočenom homogenom prostoru, već nešto tako kao napetost, titranje i treperenje, stezanje i širenje, zadržavanje i sudaranje. Jezikom kasnijeg vremena moglo bi se govoriti o bitno dinamiziranoj akustici prema kojoj se šum i zvuk zrakom gibaju kao bitno nepostojani kolebljivi titreći valovi i polja, koji se neprestano šire i ponovo stežu, protežu i ponovo zgušnjavaju. Putem tog gibanja Barbarić ukazuje na bliskost muzike i duše. Duša za Grke, prema Barbariću, nije ništa drugo do život u njegovoj gibljivoj mogućnosti. A naravno, ethos kao glavna karakteristika duše i na tom temelju pomoću analize, svoje vrste analize gibanja, Barbarić pokušava pronaći suglasnost i podudaranje između duše i muzike. Drugi članak pripada Juri Zovku pod naslovom Sokratova elehistička metoda. Primarna intencija ovog priloga je dokazati da je elehus metoda kojom su svojim razgovorima o povrgavanjima sugovornika iz tvrdnje služio povijesni Sokrat, te da je majeutička metoda koja se obično ili često u priručnicima izjednačava sa Sokratovom metodom, nema zapravo ništa zajedničko sa pravom Sokratovom metodom. U svom članku Zovko se dotiče više manje svih važnih pitanja i daje pregled važnih pitanja koje se, kako se danas bave Sokratom i Sokratovom metodom, pitanja razlikovanja povijesnog Sokrata od Platonovog Sokrata, autentični Sokratov nauk, pitanje opovrgavanja, pitanje meutike, pitanje znanja, odnosa znanja vrline, no skoncentrirava se na problem elenkusa i Zovko razlikuje tri značenja. Purgativni elenkus, kojima se provjerava izvjesnost protivničke tvrdnje s obzirom na njezinu nekonzistentnost, defanzivni elenkus, kojim se argumentativno brani vlastita tvrdnja, i definicijski elenkus, kojim se pokušava odgovoriti na pitanje što je x. Zatim slijedi moj članak pod naslovom Što je aristotelovska dokolica. Moram naglasiti ovom prilikom da tema članka nije nasumično i slučajno odabrana. Jedan od glavnih motiva zašto sam izabrao tu temu je da pri mojim susretima s Majom, kojih je za moj ukus bilo premalo i volio bih da ih bilo više, tema provođenja slobodnog vremena i tema kako ispuniti vrijeme je bila jedna od naših omiljenih tema u razgovoru, tako da sam se vratio na temu koja me još od prije zanimala, pa sam je detaljno branio u tom članku. Pritom
zapravo razlikujem kod Aristotela primitivnu dokolicu, pod navodnicima primitivnu, i dokolicu kao ozbiljenje ljudskog života koje razlikuje funkcionalno. Ova potonja, to ozbiljenje ljudskog života, je posljedica izbora onih djelatnosti koje zadovoljavaju kriterije koje će stanovitu djelatnost izdići iz puke izmjene umora i odmora, udaljiti od svakodnevnih briga i borba za preživljavanje i izdići ljudsku egzistenciju na razinu koja je ponajveća nalična božanskoj. Tako funkcijsko razumijevanje dokolice ujedno i objašnjava zašto Aristotel Bogu ne pripisuje dokolicu, na primjer u metafizici Lambda. Budući da Bog kod Aristotela nema nikakve druge aktivnosti osim kontemplacije, za njega dokolica kao kontrast drugim aktivnostima funkcijski nema smisla. Budući da je idealno blažen život čisti bio theoretikos, Bog nema ništa osim dokolice. Slijedi članak Petra Šegedina pod naslovom Četvorstvo uzroka u Aristotelovoj fizici. Šegedin započinje svoj tekst kratkom analizom uzroka kod Platona i zatim slijedi dosta detaljan tekstualni opis Aristotelova poimanja četiri uzroka. Prema Šegedinu, današnje, kako šire filozofijsko, tako i uže prirodno znanstveno poimanje uzroka je mnogo reduciranije od Aristotelova. S obzirom na to, Šegedin u daljem tekstu, analizirajući koliko uzroke, toliko i predmete uzročnosti, objašnjava razlikovanje suvremena razumijevanja fizike, koja, prema Šegedinu, ne mari toliko za predmet promatranja, koliko za racionalne posljedice i proračunljive nužne zakonitosti procesa, pri čemu se sam predmet nerijetko posve gubi. Doći mi je Aristotelova fizika, teoretska filozofija, koja je do toga da bistvo koje postaje i biva motri u njegove puno i tipične zbiljnosti kretanja. Fizika ne opaža, ne eksperimentira, ne opisuje, ne proračunava, nego ono zbiljsko prima pod vidom ontološke vrijednosti kretanja. Daljnom analizom Šegedin dolazi do toga da ontološki i epistemološki karakter onog naravnog padaju jedno i isto, te time se dodira Aristotelova uvida u to da je mišljenje imanentno dinamičkom sklopu tvari, svrhe, oblika i uzroka kretanja koje čini ono prirodno. Slijedi članak Josipa Talange pod naslovom Teofrastova logika. Talanga prvo pozicionira Teofrasta kao Platonova učenika, potom kao Aristotelova suradnika, te ga smješta u unutar konteksta Aristotelovih logičkih spisa. Potom Talanga analizira nekoliko momenata Teofrastove logike na pozadini Aristotelove. To su kategorički silogizam, modalna logika, proseleptički silogizam i hipotetički silogizam. Na posljedku Talanga dolazi do zaključka da je Teofrast imao razrađenije učenje o sudovima nego Aristotel, no bavljanje nekim nevažnim sitnicama, kako kaže Talanga, je zamutilo sliku. Slijedi tekst Ane Gavran Miloš pod naslovom Epikur o svojstvima. Predmet tog teksta je Epikurova podjela svojstava na esencijalna i akcidentalna, pri čemu izranjuju dva središnja problema. Objašnjenje razlike između dvaju vrsta svojstava i objašnjenje metafizičkog i epistemološkog statusa fenomenalnih svojstava pod pretpostavkom atomističke teorije. Teza da je za Epikura svojstva postoje objektivno i realno, a njegov metafizički i epistemološki status prolazi iz redukcije na atomističku osnovu, koja se onda suprotstavlja Demokritovu eliminativizmu u pogledu fenomenalnih svojstava. Na taj način Epikur izbjegava skepticizam i ostaje dosljedan u spajanju naizgled nespojivog, atomističke slike svijeta i svijeta osjetilnog iskustva kao jednako objektivnih i realnih. Slijedi članak Davora Pešnjaka pod naslovom Otkrivač i neotkrivač problema slobode volje u suvremenom kontekstu u spomen Maji. U svom tekstu Pešnjak brani ideju da usprkos uvriježenoj poziciji da je Aristotel bio otkrivač slobode volje, to je ipak bio Epikur. Pečnjak prvo pokazuje da kod Aristotela ne možemo pronaći objašnjenje što omogućuje slobodnu volju i slobodno djelovanje, niti kako se ono ostvaruje. U idućem koraku Pečnjak pokazuje da je Epikurov atomizam pruža mogućnost uvođenja slobode volje u tome da katkada mogu postati neuzrokovani otkloni u putanjama atoma. Prema Pečnjaku Epikur je događajno uzročni libertarijanac. Slijedi članak Seška Kovača, kako logički objasniti mnijenje. Kovač u svom tekstu polazi od toga da klasično antički problem mnijenja, doksa, svede na problem vjerovanja, to jest na problem prihvaćenih stavova, mišljenja, koji ne moraju biti istiniti. Imati neko vjerovanje ne implicira stvarno znanje, niti logičku sposobnost, što bi čovjeku u svim uvjetima omogućilo neprotoslovno i cjelovito formiranje vjerovanja. Postoje različite, po sebi moguće epistemične alternative,
koje su svake za sebe neprotuslovne potpune, koje nositelji vjerovanja često spajaju i razdvajaju unutar istog skupa vjerovanja na način koji nije logički besprijekoran. Na taj način Kovač objašnjava ne samo nepolaganje računa o svakom mogućem pitanju, nego i to da u kontekstu neprotuslovnih subjektivnih vjerovanja, čak i kao posljedicu tih vjerovanja, činitelji posjeduju i protuslovna objektivna vjerovanja. Koliko god se vjerovanje razlikovalo od znanja i koliko god bila kaotična, Kovač pokazuje da svejedno podliježu formalno-semantičkim strukturama koje se mogu logički opisati. Slijedi članak Stipe Kutleše pod naslovom Vrijeme kao filozofski i znanstveni pojam. Ako rješenje na pitanje što je vrijeme uopće postoji, odgovor na to pitanje još i daleko, tvrdi Kutleša, i nudi samo jedan, i to znanstveno i prirodno-filozofski prikaz vremena. Koncept vremena na koji se Kutleša usredotočuje je vrijeme kako ga prikazuje teorija relativnosti, dakle u analogiji prostora i vremena. Pritom se vremenska strelica očituje na više načina. Biološki smjer vremena ide u smjeru starenja, termodinamički ukazuje na to da entropija ostaje ista ili se povećava itd. Pritom Kutleša pokazuje da prostor i vrijeme nisu realnosti za sebe, nego da je realnost prostor-vrijeme kao četvero vektor sa tri prostore i jednom vremenskom komponentom. Pritom se Kutleša osvrće i na druge teme, kao što je pitanje zašto je ideja prostor-vremena došla relativno kasno, to je Einsteinom, i pitanje položaja vremena u kvantnoj fizici. Slijedi članak Marie Lizovko pod naslovom Obuhvaćen u čovječanstvu, priroda, vrlina i dobro koje želimo sebi i drugima. U ovom članku Marie Lizovko obrađuje sljedeću temu. Povezanost svih ljudi i čovjekova nedostatnost kao bića samog za sebe. Svjesnost činjenice da nijedan čovjek ne postoji sam za sebe, već da svi pripadamo jednoj cjelini koja je ujedno sveukupnost ljudskog bića i cjelokupnost svemira, predstavlja temelj ljudske vrline ili izvrsnosti, a vrlina je temelj jedinog oblika življenja koje je istinski ljudski. Čovjekovo bivanje zovem politikon, čovjekova priroda zajedništva i usmjerenosti k onom drugome, argumentira Zovko, sačinjava život koji je po nužnosti život u zajednici, budući da živjeti prema vlastitoj naravi znači željeti drugima dobro za kojima i mi težimo. Slijedi članak Filipa Grgića pod naslovom Promjena i vremenski dijelovi. Glavno pitanje koje se Grgić ovdje postavlja je pitanje nudi li četverodimenzionalizam, to je gledište po kojemu stvari imaju vremenske dijelove, zadovoljavajuće objašnjenje načina na koji stvari ustrajavaju kroz promjenu. Vremenski dio neke pojedinačne stvari je ono što u svakom trenutku u kojem postoji ima potpuno istu veličinu, oblik, prostorni smještaj kao i ta stvar, te sastavljen od iste materije kao i ta stvar, ali koji postoji samo u nekom trenucima u kojima postoji ta stvar. Grgić promatra tri skupine prigovora i pokazuje da četverodimenzionalizam može uspješno odgovoriti na te prigovore. Pritom, zaključuje Grgić, uspjeh četverodimenzionalizma da odgovori na te prigovore ne jamči četverodimenzionalizmu održivost i posvemašnu uspješnost da objasni problem promjene. Pritom ostaje također otvoreno pitanje kakva je narav te održivosti i uspješnosti, radi li se o sadržajnom ili stvarnim razlikama spram drugih trodimenzionalističkih objašnjenja. I zadnji tekst je tekst Nenada Miščevića, Politika u naslonjaču od Platona do Rawlsa. Miščević analizira tri temeljna dijela političke filozofije, Platonovu državu, Rousseauov društveni ugovor i Rawlsovu teoriju pravednosti. Preciznije, misalni eksperiment u tim dijelima. Pritom je izvučio četiri karakteristike tih eksperimenata. Važnost elemenata, te podobnost, realističnost i stabilnost scenarija. Miščević također brani misalne eksperimente protiv primjedbe da su to zapravo samo popularno preodjeveni zaključci. Miščević ukazuje na činjenicu da načela i njihova neposredna primjena traži moralno testiranje, a jedan od glavnih izvora prosudbe su moralne intuicije koje dolaze od misalnih eksperimenata, kao i na činjenicu da načela traže isto tako testiranje s istim sredstvima. Na posljedku, zaključuje Miščević, misalni eksperimenti su neizostavni dio praktične filozofije. Toliko o tekstovima koji su sadržani u ovoj knjizi. Ja bih se sad na kraju vratio zapravo na sam početak, to jest na korice ove knjige. Kao što vidite, na koricama je prikazan Sveti Luka, to je El Grekova slika. Naravno, izbor Svetog Luke, koji mi je iz razumljivih razloga blizak, je vrlo zanimljiv i mislim da je dobar, kogod ga je izabrao, mislim da je vrlo
jedan dobar izbor, zbog toga što Sveti Luka je jedan vrlo izobražen Grk, bio sa profiljenog stila, bio na glasu kao vrstan povjesničar, neki ga suvremeni autori uspoređuju sa pojasnoći stila izričajem sa Tukididom, i zatim bio je zaštitnik liječništva i navodno sam liječnik, i na kraju on je ujedno i zaštitnik, navodno je bio slikar i zaštitnik slikarstva, pa ako proširimo semantičko polje, onda je na neki način, možda možemo reći, jedan estet među evanđelistima. I to ujedno u bitnome zrcali i Majine karakteristike, koliko sam ih mogao poznati. Njezin stil pisanja je vrlo izobražen, no jednostavan i razumljiv. Liječništvo je tema koja se ona rado bavila i koja je zanimala, i na taj način kombinirala dva područja koje su danas rijetka ili rijetko se kombiniraju, to je filozofija i medicina. I na posljedku Maja je bila estet koja je do zadnjih trenutaka kad sam je vidio sačuvala i pazila na eleganciju, koliko u izričaju, toliko u izgledu. Hvala lijepo.